Poštovanje kolegice i kolege, ja sam dr. Veljko Đorđević, profesor dr. Veljko Đorđević s Medicinskog fakulteta Sveučilišta u Zagrebu iz Centra za palijativnu medicinu, medicinsku etiku i komunikacijske vještine. Pokušat ću nešto reći o izazovima komunikacije u palijativnoj medicini, uopće komunikaciji u medicini o kojoj se zadnjih godina mnogo govori. Komunikacijske vještine su jedna od fundamentalnih vještina na putu do uspješne dijagnoze i liječenja i uspostave odnosa s bolesnikom. Dakle, jedna štura definicija, ali ona podrazumijeva daleko šire i daleko više drugačijih vještina. Dakle, uz klinički pregled, medicinsko znanje i rješavanje problema, komunikacijske vještine su jedna od temeljnih vještina koje se danas izučavaju u medicini. Nažalost, moram reći da gotovo nekoliko desetljeća, gotovo stoljeće se mislilo da mi psihijatri koji upotrebljavamo u svom radu riječi, rečenice, razgovaramo, znamo dobro hrvatski jezik, da smo mi Bogom dani ili da smo predodređeni za sve komunikacije, što zapravo nije točno. I tek kad smo napravili CEPAMET, shvatili smo da bismo naučili komunikacijske vještine, trebalo je otići u svijet i početi ih učiti. Povezane su sa ishodom liječenja, sa zadovoljstvom bolesnika, sa zadovoljstvima obitelji, veća je suradljivost kad je dobra komunikacija i ono što je danas možda najvažnije, manje je pritužbi vezanih uz odnos s bolesnicima i najveći broj pritužbi dolazi zbog loše komunikacije. I dakle, izrazito su važne i u odnosima s javnošću. I ono što postoji mnogo zabluda pa i predrasuda da se neki ljudi rađaju kao jako dobri komunikatori, a drugi zapravo nisu. Treba reći da se komunikacijske vještine mogu učiti, trebaju biti dio edukacije i tek posljednjih 10 godina učili smo kako podučavati komunikacijske vještine u palijativnoj medicini. One su težak i zahtjevan proces, osobito u palijativnoj medicini kad se radi o neizlječivim bolestima, o bolestima koje progrediraju itd. A kad govorimo o demencijama, onda treba zapravo reći da su osobito izazovne kod osoba s Alzheimerovom demencijom, s jedne strane zbog njihovog mentalnog stanja koje stalno progredira i stalno dolazi do kognitivnog porasta, kognitivnog deficita, ali isto tako i u komunikaciji sa njihovim skrbnicima, bez obzira da li su to partneri, partnerice ili djeca. I ono naše iskustvo govori da su uvijek očekivanja skrbnika ili obitelji daleko veća od mogućnosti koje možemo ostvariti u dobrom komunikacijskom odnosu. Komunikacija vam je uvijek u više smjerova. Rekao bih da je to jedna dvosmjerna cesta u kojoj mi komuniciramo, dakle govorimo, ali isto tako aktivno slušamo kako bismo uspostavili dobru komunikaciju. Kod nas se uvriježilo misliti da je komunikacija najvećim dijelom govorenje, a relativno malo slušanjem, a zapravo aktivno slušanje je jedan od najbitnijih čimbenika u dobroj komunikaciji. S jedne strane imamo bolesnike i zdravstvene profesionalce i obitelji. Treba shvatiti da u radu sa dementnim osobama sudjeluje zapravo interdisciplinarni tim, a kad sudjeluje interdisciplinarni tim, onda moramo naučiti dobro komunicirati sa svim članovima tima. Da bismo dobro naučili s njima komunicirati, dobro je da se negdje zajedno interdisciplinarno i educiramo kako bismo znali što koji član tima može pružiti ili zbog čega nam treba. Također i odnos između palijativnog tima i ostalih zdravstvenih profesionalaca. Posljednjih godina sve više tim i javnost, tim i udruge pacijenata koje iz dana u dan se povećavaju, a ne treba zaboraviti i odnos u komunikaciji između palijativnog tima i Hrvatskog zavoda za zdravstveno osiguranje. Kvalitetna komunikacija među članovima interdisciplinarnog palijativnog tima je temelj za sve daljnje aktivnosti. I upravo u tom dijelu je bitna edukacija svakog člana tima,
i grupe kao cjeline. I zato je bitno da se komunikacija podučava na jednom mjestu, da to bude ista ekipa koja podučava interdisciplinarno itd. itd. ono što vi zapravo vrlo dobro znate. I sad kad se malo pogledamo iznutra, postavljamo si pitanje izazova u komunikaciji u palijativnoj medicini. Pitamo se da li nam je teško komunicirati s bolesnicima s neizlječivim bolestima. A što ako se radi o bolesniku s uznapredovalom Alzheimerovom demencijom? Ne možemo tu očekivati da će nam skrbnik ili član obitelji dati odgovor na ovo pitanje, iako zapravo svaki skrbnik ima neki svoj model dobre komunikacije, razumijevanja, ali isto tako i slanja informacija svom pacijentu. I onda se pitao, možemo li se prisjetiti nekih situacija kad nam je bilo najteže u komunikaciji. Kako smo se tada osjećali? Namjerno postavljamo ovo pitanje zbog toga što se nerijetko, ako nismo uopće učili komunikaciju, nađemo se u situaciji kad uopće ne uspijevamo komunicirati, jer nismo podučeni kako se komunicira i onda ostajemo bez riječi, pokušamo neverbalno pratiti, ponekad se smješkati, slijegati ramenima, neverbalno komunicirati itd. itd. Pojavom pandemije COVID-a posljednje dvije godine zapravo situacija se još bitno promijenila na gore, jer sve manje imamo odnosa face to face i tako dalje, i što znači da su nam i ta skupina naših pacijenata koji boluju od demencija na neki način gurnuta u stranu, ostavljena skrbnicima i relativno kratko vrijeme samo profesionalcima u zdravstvu ili volonterima, tako da su članovi obitelji i skrbnici, ali i udruge, glavni nositelji svih aktivnosti. Koji su veliki izazovi ili koji su značajni izazovi u komunikaciji? Kad se radi o osobama oboljelima od Alzheimerove bolesti, kako priopćavati loše vijesti? Jer već i sama bolest je loša vijest, ali i osoba oboljela od Alzheimerove bolesti može imati cijeli niz drugih problema, drugih bolesti koje treba zapravo na neki način saopćiti. Kako prepoznati emocionalne reakcije, bilo akutne ili kronične kod ovakvih osoba, kako na njih reagirati? Još teže i daleko bih se usudio reći iz svog iskustva je zapravo najteže kako razgovarati sa obiteljima, sa skrbnicima, jer su njihova očekivanja daleko veća no što ponekad i mi očekujemo da će biti, ona često puta prevazilaze, nadilaze zapravo i mogućnosti pacijenta i uvijek osoba koja skrbi o pacijentu gleda ga zapravo pozitivnim obiteljskim dioptrijama koje često puta umanjuju i sam problem bolesti. I postavlja se pitanje nakon razvoja medicine do koga smo danas došli, kako primjenjivati suradno partnerstvo u situaciji kada s druge strane imamo oboljelog od Alzheimerove bolesti. Govorim samo o komunikacijskim obrascima, da to ne bude paternalistički odnos koji se uvriježio u velikom dijelu još uvijek naše medicine, a oboljela osoba od Alzheimerove bolesti 90% vremena provodi izvan često puta zdravstvene ustanove. U zdravstvenoj ustanovi nerijetko ostaje dok se dijagnosticira, postavi dijagnoza, ordinira terapija, a 90% vremena provodi bilo u obitelji ili u određenim institucijama koje, nažalost, često puta i nisu zdravstveni. I kako komunicirati i donositi odluke vezane uz kraj života? I ono što je relativno malo kod nas do sada bilo zastupljeno, kako komunicirati s obitelji skrbnika, dakle sa skrbnicima koji su brinuli dugi niz godina o pacijentu, a on umre. Kako otvoriti proces žalovanja, kako ga provesti itd. itd.
Ono što bih još rekao o komunikaciji, o Alzheimerovoj bolesti, koje su to zapravo poteškoće sa kojima se mi iz dana u dan suočavamo. Kad komuniciramo ili treba razlikovati nekoliko stvari. Mi govorimo o sadržaju, o procesu i o stavovima. Kad kažemo da govorimo o sadržaju, to misli što komuniciramo, dakle kome govorimo. Kad govorimo o procesu kako komuniciramo i stavovi, kakav mi imamo stav vezan o Alzheimerovoj bolesti. Prema tome, to znači da ćemo iskoristiti sva znanja koja imamo o bolesti, o Alzheimerovoj bolesti. Kad kažemo kome govorimo, važno je da li govorimo zdravstvenim profesionalcima, da li govorimo javnosti, da li govorimo pacijentima, da li govorimo nekom od ovih stakeholdera koji zapravo plaćaju liječenje i tako dalje. A komunikacija sa pacijentom je često puta otežana i zbog toga ona u najvećem dijelu slučajeva zapravo do kraja ne razumije. I moramo zapravo brinuti koje ćemo riječi upotrebljavati, kako komunicirati. Sposobnosti donošenja odluka trebamo često puta procjenjivati i tako dalje i tako dalje. I ono što bih rekao, ima još mnogo stvari koje bismo mogli otvoriti. Htio bih reći da smo svi mi djelatnici u zdravstvu prije svega ljudi, ljudski je griješiti, ali ono što bismo svi trebali napraviti, trebali bi učiti, podučavati i negdje bismo svi trebali imati slične stavove koji se odnose na komunikaciju. I u tome nam edukacija može pomoći da manje griješimo. I završit ću sa onom našom poznatom rečenicom da je sve u ljudskom odnosu, čovjek je čovjeku lijek.